Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, oko 50 milijuna ljudi širom svijeta ima epilepsiju. Osobe s epilepsijom nailaze na brojne probleme u društvenom i profesionalnom životu, a prema istraživanjima više od 50% ih se zbog epilepsije osjeća stigmatiziranima. Vrlo često ove bolesnike prati, nažalost, stigma da imaju nekakva ograničenja i u osobnom i u profesionalnom životu, što nije zapravo točno. Naravno, postoje nekakva ograničenja koje bolesnici, odnosno osobe sa epilepsijom imaju, no ukoliko je bolest dobro kontrolirana i ukoliko bolesnici redovno uzimaju terapiju, rizici ove bolesti su svedeni na minimum. Znači, to su osobe koje normalno mogu raditi, ok, možda se neće penjati baš na Mount Everest, ono, ali će normalno funkcionirati u svakom drugom i osobnom i profesionalnom planu. Stigma je zapravo strah od nepoznatog i nažalost, unatoč toga što mi od 2010. godine u Hrvatskoj promoviramo ovaj ljubičasti dan i pokušamo destigmatizirati epilepsiju kao bolest. Nažalost, naši bolesnici su i dalje osjećaju izolirani. Evo, nedavno sam razgovarao sa majkom jednog djeteta koje ide u završne razrede osnovne škole, koji ima, nažalost, farmakorezistentnu epilepsiju. Čim dobije napad, svi bježe. Znači, izoliraju ga i to traje nekoliko dana nakon napada. Nažalost, on ima dosta loše kontroliranu bolest. Jel? Znači, epilepsija je još uvijek stigmatizirana, bolesnici su još uvijek izolirani i zbog toga da kako to pogoršava i njihovo psihičko stanje, a time i pogoršava osnovnu bolest. Epilepsija ne smije biti mjerilo kojim kao građani mjerimo vrijednost oboljelih, niti mjerilo vlastite vrijednosti osoba s epilepsijom. Incidencija epilepsije je najveća u djetinjstvu do 7. godine i nakon 65. godine, kad se javlja kao simptom nekih drugih oštećenja mozga. U pravilu je epilepsija, preko 2/3 bolesnika se dobro liječe. Uobičajeno, znači farmakoterapijom, koju nazivamo, te lijekove nazivamo antiepileptici. Među onom 1/3 do 1/4, nažalost, imamo takozvanu grupu farmakorezistentnih epilepsija. To su one koje ne možemo postići zadovoljavajuću kontrolu, niti upotrebom najmodernijih antiepileptika. Među njima ima jedan veliki dio koji se može neurokirurški liječiti epilepsija i to vrlo uspješno. Vrlo je važno da i sami znamo pravilno odreagirati, uočimo li da neko u našoj blizini ima epinapad, a pravilo broj 1 je nema mjesta panici. Ja znam da grand mal ili veliki napad, kako se to znaju zvati u narodu, izgleda vrlo dramatično. Osoba padne na pod, trza sa rukama, nogama, pjena na usta i tako dalje i to zbilja zna izgledati vrlo dramatično, pa čak i za zdravstvene djelatnike. No, ono što treba imati na umu, znači nemojte paničiti, samo se potrudite tu osobu zaštititi. Epileptični napad u pravilu spontano prolazi kroz 2 do 3 minute. Sve što dulje traje nazivamo nešto što je epileptički status, no on nije tako čest. U svakom trenutku treba imati na umu dobrobit osobe koja ima epinapad. Znači, osobu treba zaštititi prvo glavu, da se ne ozlijedi jer od silnih trzajeva može se udariti o tvrdu podlogu i ozlijediti. Nakon toga, ono što vrlo često ljudi znaju reći da su radili oživljavati. Ni slučajno, ta osoba je živa, ima normalne funkcije, samo trenutno ima jednu prolaznu krizu cerebralnu koja će proći. Znači, to je prolazno. I također, nemojte gurati nikakve predmete u usta toj osobi. Oni imaju tako jak grč čeljusti da će vam ili odgrist prst ili će slomiti zube ukoliko je nekakav metal u pitanju. Ukoliko dulje traje baš napad, nešto produljeno ili ste primijetili nekakve druge simptome, ok je pozvati hitnu pomoć ili nekakvog liječnika ili nešto tako. Također, osobu ukoliko se primijeti da ima pjenu na ustima i grglja, okreniti na bok da se baš ne dođe do gušenja sa slinom i slično. Ali najvažnije, nemojte paniči, dajte osobi zraka i zaštitite ju od daljnjih ozljeda, a sam epileptički napad će spontano proći. U Europi više od 6 milijuna ljudi boluje od epilepsije, a 300 tisuća godišnjih je novo dijagnosticiranih. Do 70% oboljelih uz odgovarajuće liječenje ne bi imali napadaje, a 40% oboljelih u Europi ne dobiva takvo liječenje.